i čast nam je večeras još jednom ovdje pozdraviti našega bojnika Miljenka Filipovića i ujedno da ga pozivamo da nas osobno sve pozdravi. Miljenko, izvolite. Želim dobro večer mojim dragim bunjacima. Ovako, ja sam vojnik, nisam političar, znači ja znam pucati, bori se, a ne znam pričati, jel? Tek nedavno kad sam se gledao na televiziji, shvatio sam koliko loše pričam hrvatski, znate. Bio sam 7 godina vani, francuski, je tako. E, ja obećavam da ću nastojat ispraviti što prije to, jel? Drago mi je da sam ovdje među vama, jel? Dolazim zadnji put u Tomislavgradu, bio sam u četvrtak sada, dolazim odzad i mogu vam reći, nemate se čega bojati, dole se pripremamo itekako, jel? Dragi prijatelji, ove naše večerašnje večeri je top općina Tomislavgrad. Općinu Tomislavgrad i ujedno prvi čovjek njezin jest gradonačelnik profesor Mijo Tokić. Mijo Tokić će nas ujedno pozdraviti i Mijo, dobrodošli među svoje iako vani. Draga hrvatska braćo, dragi hrvatski sinovi i kćeri Hrvatske, pozdravljam vas u ime Skupštine općine Tomislavgrad, pozdravljam u stvari Tomislavgrad, razasut po svijetu, skupljen u Minhenu. Što nas u stvari okuplja u tuđem svijetu? Okuplja nas ista ljubav Hrvatska. Okuplja nas sudbina Hrvatska. Na onom svemu što činite za to, velika vam hvala u ime Skupštine općine Tomislavgrad i nadam se cjelokupnog hrvatskog naroda, ukoliko ja imam pravo na ovako velike riječi, znam što ste učinili i znam da vam ta hvala pripada. Znam da vas interesira i sudbina nas u Tomislavgradu, odnosno hrvatsko pitanje u Herceg Bosni. Radi orijentacije reći u 2-3 rečenice. Da li ćemo na referendum, još se ne zna. Vode se međudržavni, odnosno međunacionalni pregovori danas pred mirovnom konferencijom evropskom u Lisabonu. Poslije toga znaćemo definitivno kakav je naš stav, a opredjeljenje znamo. Opredjeljenje je što više hrvatskog naroda i hrvatskog prostora u demokratsku, suverenu, slobodnu hrvatsku državu. Iz čega u stvari crpimo snagu? Crpimo snagu iz svoje povijesti, iz svoje tradicije, iz gangi i gusala koji će se večera čuti ovdje, pa neka zauri hrvatska rič u ovom, koliko smo kako domasili, ipak tuđem prostoru. Neka živi rič Hrvatska. Neka odzvanja duša duvanjska i duša hrvatska
u ovoj našoj, a tuđoj dvorani. S ovih nekoliko riječi ja ne znam otvarati, nisam navikao na ovakve počasti, ali eto, s ovih nekoliko riječi neka bude otvoren Duvanjski festival u Minhenu, festival Gange i Gusala. Živjeli! Hvala gospodine gradonačelniče Mio Tokiću. Hvala lijepa. Evo, dragi prijatelji, otvoren je večerašnja večer, takozvane Gusala i Gange festival, koncert, možemo reći i kazati.